I dobrodošli na danas u novom klipu gameplayova i tutoriala. U današnjem klipu pokazat ću vam kako da skinete bilo koji Photoshop. Prvo što treba jeste da odete na vaš pretraživač i kucate Pirate Bay. Sad, ovo važi samo za one koji imaju uTorrent. Ako nemate uTorrent, ostavit ću link klipu u kojem sam to objasnio. Sad ovdje kucate Photoshop. I sad kad vam izađu rezultati, idete ovdje SE i odaberete bilo koji od ovih koji hoćete. Idete ovdje, idete Get this torrent i ovdje sačekate malo, idete OK i kad se on bude skinulo, instalirate ga i krenete da radite u njemu. I to je to.